I možda ste vidjeli na TV-u i internetu ljude kako dijele slike crvenih aurora. One nikada nisu opazane u tolikom broju diljem svijeta na mjestima gdje se nikada prije nisu pojavljivale. Oceani su anomalno topli, topliji nego ikada u povijesti svih instrumentalnih promatranja. Prema prognozama, ova će godina biti najtoplija u proteklih 125.000 godina ponovit ću, 125 tisuća godina, a ova godina još nije završila. Uragani kategorije 5 formirali su se u svim bazenima, svim tropskim, oceanskim bazenima diljem svijeta, prvi put u povijesti. Usporedimo ovu stopu na klimatskih katastrofa s avionom koji je bio na pisti prošle godine. Ubrzavao je, ali ove godine je naglo uzletio i sada se brzo uspinje do točke bez povratka.